Dobre vijesti za potrošače. Od 1. kolovoza na snagu su stupila nova pravila za korisnike elektroničkih komunikacija, koja donose značajne izmjene kada su u pitanju prava potrošača, ali i obveze operatora. Često nas operatori nazivaju i nude svoje usluge putem telefona. Ono što je sada bitno i novo od 1. kolovoza 2019. godine je da nakon što se dogovorimo o usluzi putem telefona s operatorom, moramo na kućnu adresu dobiti obavijest ili putem maila na kojem će napisati sve ono što je bitno o toj usluzi koju smo dogovorili putem telefona. Dakle, od ovog mjeseca za sklapanje ugovora više nije dovoljan samo telefonski pristanak. Ugovor, navode iz HAKOM-a, nije sklopljen dok potrošač ne da svoj pristanak i u nekom drugom obliku. Taj pristanak može dati pisanim putem, putem elektroničke pošte ili plaćanjem prvog računa. O tome će dobiti obavijest u samom toj obavijesti koju dobiva, znači na koji način može dati potvrdu i tek tada je ugovor sklopljen. Tako da svi korisnici mogu biti mirni da ni jedna usluga neće biti aktivirana bez njihovog pristanka. Osim toga, čak i kada korisnik da potvrdu, ima rok od 14 dana u toku kojih može odustati od ugovora. I to bez objašnjavanja i navođenja razloga, ali i bez penala. Ono što je također novo od 1. kolovoza je da će se tako sklopljen ugovor moći raskinuti telefonskim putem. Do sada su korisnici morali pisati ili slati mailove, ali sada će moći, znači, telefonskim putem raskinuti ugovor. Ovakva promjena regulative uvedena je kao dodatan korak u zaštiti prava potrošača, koja su do sada znala biti kršena, a potrošači nisu bili dovoljno zaštićeni, iz HAKOM-a navode. Svjedoci smo da, naravno, operatori kao i svi trgovci u telefonskoj ponudi nude ono najbolje od usluge. Često se ta mala slova kriju negdje po samim ugovorima, pa potrošači to i ne stignu pročitati. Ovako mogu u miru razmisliti kad dobiju svu tu ponudu na trajnom mediju, kao što sam rekla, znači vjerojatno će se ona slati uvijek elektroničkim putem i onda lijepo u miru mogu razmisliti o tome da li je zaista ta usluga ono što im treba i da li im cijena odgovara. Sve ove promjene već su stupile na snagu, pa ističu iz HAKOM-a, ugovori sklopljeni putem telefona više ne bi trebali potrošačima zadavati glavobolje.